Emina Pustijanac, dekanica je Fakulteta prirodnih znanosti. Možemo li čuti nešto detaljnije o projektima koje aktualno provodite? Naravno. Evo, na Fakultetu prirodnih znanosti Sveučilišta Jurja Dobrila u Puli provodimo više projekata. Htjela bih istaknuti možda 3 najzanimljivija, iako je njih uistinu više. To je utjecaj klimatskih promjena na školjkaše. To je jedan projekt koji se upravo završio. Onda projekt dolaska novo pridošlih vrsta riba u Jadran i u sjeverni Jadran i utjecaj onečišćivala, to jest utjecaj plastike i mikroplastike na organizme u moru. Dakle, sve vrlo aktualne teme, izrazito bitne za naše društvo, o kojima se možda ne priča u široj javnosti, ali definitivno utječu i na lokalnu zajednicu, ali i na regiju, rekli bismo. Sudjeluju li svi studenti aktivno ili je to ograničeni projekt? Pa ne, u biti sve projekte koje provodimo na našem fakultetu uključujemo studente. Oni su vrlo aktivni, na tome smo vrlo zahvalni jer njihova naravno ideja, snage, rad i sve što ulažu pomaže i nama, a i na kraju krajeva znanstvenom radu. Vrlo smo sretni kada odaberu raditi završne radove koje na kraju imamo prilike objavljujemo i u znanstvenim časopisima koji su u biti svjetski znanstveni časopisi i rezultati su dostupni svim znanstvenicima koji naravno imaju internet ili istražuju internet. I možete li za kraj još nešto reći o sebi kao ženi na ovakvoj poziciji? Ne viđa se to često u Hrvatskoj? Pa evo, mogu reći da sam vrlo ponosna i zahvalna što mogu biti na ovoj funkciji. Nadam se da svojim primjerom mogu potaknuti možda još neku ženu da se odluči na pristupanje ovakvim pozicijama, jer mislim da smo sve žene vrlo sposobne, jake, mudre, stabilne i da bi trebali zajedno odlučivati, donositi odluke i ciljeve koje treba istražiti ili na kojima treba raditi. Hvala, Emina. Odjavi se. A šta trebam reći? Oprosti. Ajde, odjavi se. Izvrsna inspiracija za sve mlade znanstvenice koje sanjaju ovakvoj... Ne, ja ne znam šta me danas. Ovo je izvrsna inspiracija za sve mlade žene koje sanjaju ulozi znanstvenice.